Pred nama je puno posla, da učimo da ponovo živimo zajedno, stvaramo pozitivne vrijednosti, što je trajni amanet vjerskih zajednica, istakao između ostalog episkop zvorničko-tuzlanski gospodin Fotije prilikom prve posjete mufti tuzlanskom Vahid Efendi Fazloviću. Imamo puno tema kojima treba da razgovaramo i razgovarat ćemo. Sa gospodinom muftijom smo govorili ono što priliči da kažemo nama kao predstavnicima Srpske crkve i njima kao predstavnicima islamske zajednice. Dakle, mi smo tu da stvaramo jedan prostor za duhovnu slobodu u ovome gradu. Dakle, da ljudi koji žive ovde, bez obzira na veru, naciju, budu slobodni ljudi. Ovo je drevni grad, antički grad Tuzla, da on bude grad mira, grad slobode, grad tolerancije, grad međusobnog uvažavanja. To je otprilike ono o čemu smo mi govorili. Jako je važno i da razgovaramo, to je prva pretpostavka, onda da učinimo u životu ono što je na dobro i korist ljudima, vjernicima i pravoslavne crkve, islamske zajednice, svim ljudima. No što mi je veoma drago je jedna naša zajednička volja, opredijeljenost da tako djelujemo kako bismo olakšali ljudima, vjernicima, svim ljudima, posebno onim vjernicima koji žive kao manjine. Aktivnije treba raditi unutar međureligijskog dijaloga zbog zajedničkih akcija, naveo je muftija Fazlović i dodao da je prethodno iskustvo episkopa Fotija korisno, a njegova posjeta Tuzli važan korak i čin. Episkop Fotije rekao je da ovo nije njegova posljednja posjeta gradu, te da očekuje uzvratnu posjetu muftije tuzlanskog Bijeljini.